najveća crkva u Hrvatskoj. Najskuplji zid u Hrvatskoj. Dio je to ostavštine 10-godišnjeg upravljanja Josipe Rimac Kninom. Bilo je dosta obnove zgrada, a bilo je dosta obnove i puteva ovdje. Zvali su je Kninska kraljica. Nakon privođenja na ispitivanje Ured za suzbijanje korupcije i organiziranog kriminaliteta, sudac istrage odredio joj je jednomjesečni pritvor. Osumnjičena je za kazneno djelo trgovanja utjecajem, zlouporabu položaja i ovlasti, davanje i primanje mita. Vjetroelektrana Krš-Pađene, najveća u Hrvatskoj, ali i regiji. U ovom trenutku 48 vjetroturbina proizvodi 120 MW električne energije, ali kapacitet joj je čak 142 MW. Grad Knin zimi za najveće potrošnje troši 8 MW. Vrijednost projekta tek je nešto manja od investicije u Pelješki most. Ali otkupna cijena električne energije koja je dobivena od ovih vjetroturbina dvostruko je veća od tržišne. USKOK sumnjiči Josipu Rimac da je omogućila investitoru tvrtki CEMP dobivanje statusa povlaštenog proizvođača električne energije. Za svoje usluge Rimac je prema USKOK-u od investitora trebala dobiti proviziju od 45.000 eura. Sa funkcijom gradonačelnika nezavisni Marko Jelić naslijedio je od prethodnice i projekt vjetroelektrane i investitora. Ja nisam niti jednog trenutka ja kao osoba, ali vjerujem ni moje službe ovdje u gradskoj upravi, osjetile niti jedan od pritisaka tog. Da ih je bilo, iste bi bile odmah prijavljene. Građani kažu, bez veze i poznanstava, u ovom gradu nekima vrata zauvijek ostanu zatvorena. Naročito državne službe kao što je INA, kao što je HEP, kao što je komunalno, općina, sve do sada. Do sada. Evo ovdje se sastajali najčešće, tu su jeli ovdje gospoda sastajala se, više neće, ja se nadam. Tu su se janjci pojeli, nažalost, od naše države Hrvatske. Rimac je tvrde u USKOK-u od pomoćnice ministra gospodarstva tražila da stolarskom obrtu, s čim je vlasnikom obiteljski povezana, dodjeli oko 25.000 eura bespovratnih poticaja. Odužio je se radovima na vikendici, po nižoj cijeni, tvrdi USKOK. U stolariji razgovor su odbili, ali prihvatio ga je stočar iz Gračaca. Veliko stado broji 400 ovaca pa se javio na natječaj za zakup krških pašnjaka u vlasništvu države na području općine Gračac. Kako se dijeli zemlja, pod istragom je USKOK-a. Nismo mi mogli dobiti ono iz pretkuće svoje, što nam je blizu, kući. Već su dobili ljudi iz Slavonije, iz Drniša. Ali njima je dalo samo da bi oni uzeli pare, da bi oprali pare, da bi uzeli poticaja. Rimac je po USKOK-u ime dvojce stočara obećala nagradu šefici kabineta Ministarstva poljoprivrede ako izmjeni opću uredbu o zakupu šumskog zemljišta. Osim Rimac, privedena je i tajnica ministarstva. Ministricu poljoprivrede USKOK je pozvao za svjedoka. Nikolina Zavišić, Al Jazeera, Knin.